Dogodovštine iz Vilinskog kraja sad ispričati valja. Djeco, poslušajmo priču za laku noć. Svakog dana pričica jedna za laku noć, da djeca mirno snivat mogu poći. Čitavanje Ana Bilić Udovičić. Priča o čarobnom stablu. Duboko u šumi, skrivena od radoznalih pogleda, nalazila se mala koliba. U njoj življahu baka i unuk. Baka je bila poštena i marljiva žena koja se od najranijih dana brinula za svog unuka, koji je jadan ostao siroče nakon što mu je roditelje ugrabio strašni zmaj iz planine. I odgojila baka dobrog dječaka, ali malo povučenog i sramežljivog, jer kako je jadničak živio u šumi, osim bake nije upoznao nikog od ljudskog roda, ali nije ga bilo ni briga. Jer volio je taj dječarac više od ičeg svoju baku, svoju skromnu kolibicu, a i svoju šumu. Poznavao malac svaki najskriveniji kutak svog šumskog raja. Jednog dana unučić pošao u šumu brati gljive. Baš je znao pravog mjesto gdje ubrati najbolje komade. Baka ga je bila poslala da ubere košaricu gljiva, kako bi ih spremila za večeru. I pošao dječačić kako mu baka reče. Već je bio i cijelu košaricu nabrao, ali odluči još je malo napuniti. I tako gljivu po gljivu i ne primijeti da se bio malko i udaljio od svog poznatog puta. Umoran sjedne malko na tlo, nasloni se na stablo i odluči se odmoriti. Kako je večer prije toga cijepao drva s bakom za ogrjev, nije se pošteno odmorio. Stoga ga san brzo savlada i usnu dječarac slatki san podno drveta. No nije bilo to bilo kakvo stablo, bilo to pravo čarobno stablo koje je u svojim listovima nosilo svu mudrost šume. Dok je dječačić spavao naslonjen na njega, vjetar zapuše, otkinu jedan list i nanese ga dječarcu na ruku. I upravo kad je list dotaknuo njegovu sitnu ručicu, sva mudrost šume i stabla prijeđe na dječarca. Ubrzo se malac probudi, uzme svoju košaricu s gljivama i pravo kući baki. Nije ni primijetio što mu se dogodilo. Premda mu se šuma činila malko drugčija, kao da je sjala nekim čudnim sjajem, dječak se ne zabrinu, već pomisli kako se samo dobro odmorio pa da ju vidi jasnije. "Gdje si toliko dugo?" upita ga baka. "Već sam se i bila zabrinula." Još jednom će. "Malko sam se odmorio. Sinoć nešto nisam dobro spavao, pa sam bio umoran. Kako sam gljive nabrao vrlo brzo, imao sam dovoljno vremena da malko odahnem, pa sam tako i učinio. San mi je tako godio, osjećam se tako čio", odgovorio je unuk. "Dobro, sinko, pođimo spremiti večeru", odgovori baka i zagleda se upitno u dječaka. Jer iako je sve bilo baš kako treba, nešto joj se nije činilo pravo. Nakon što večeraše, pođoše na počinak. Pijetao svojom pjesmom pozdravi sunce i jutro se razlije šumom. Valjalo je rano ustati. Život u šumi u malenoj kolibici, koliko god se činio idiličan, bio je i naporan, jer puno je posla bilo za napraviti. Trebalo je nahraniti kokoši, pomusti kravu, a i ovce pustiti na obližnju livadu na ispašu. I krenuo unučić kao i svakog ranog jutra sa svojim poslom. Trebalo je prvo nahraniti kokoši. Kokoda, pa di je taj mali više? Ajde mali, gladne smo, požuri s tim zrnjem. Uskokodaču se kokoši. Evo cure, što ste jutros tako nestrpljive?" reče malac i prospe kukuruz po kokošincu. Potom krene do staje pomusti kravu. Mu, treba me više pomusti, vime mi je tako teško, dobar si ti dječak, ali kasniš jutros. Sigurno su te one kljunoste kokodakalice omele i zadržale. Evo Šarka, sad ću, samo što nisam", odgovori unučić i zastade zbunjen. "Šarka", jedva prošapta. "Da, maleni", odgovori mu krava. "Ti pričaš?" zbunjeno će još jednom. "Da, maleni, pa ja pričam svakog jutra, samo me ti nikad ne razumiješ. Baš me začudilo što me jutros eto razumiješ, ali ne mogu sad razmišljati o tome, treba me pomusti." "Ali ti govoriš?" još zbunjenije će malac. "Da, kao što sam rekla, ja pričam svakog jutra. Poslije ćemo o tome, sad me pomuzi, vime mi je teško." "Ali Šarka, ti, ne uspije ni odgovoriti kad ga krava prekinu. "Pomuzi me!" Evo, ushićeno, uplašeno i zbunjeno će dječarac te pomuze kravu.
Izađe iz staje sav zbunjen i potpuno blijed. Ni na pamet mu nije palo pustiti ovce iz tora na obližnju ispašu, jer je strahovao da bi one mogle progovoriti. Stoga pohita k baki, koja je upravo mjesila kruh i sve joj pripovijeda. Baka se nije puno mislila, znala je što je posrijedi. Još su njeni djedovi pričali o čarobnom stablu nasred šume, koje se samo rijetkima prikazuje, samo onima doista čistog srca. I upravo će onaj koji usne podno takvog stabla upoznati svu mudrost šume. Razumjet će govor životinja, čut će tajne vjetra, upoznat će moć vode i otkriti ljekovitost bilja. Premda je dječačić bio potpuno zbunjen i uplašen takvom spoznajom, baka ga savjetova da je takav dar i blagoslov i teret. Blagoslov je jer ga je šuma dovela do stabla, koje se otkrilo upravo njemu, jer je on osoba čista srca, a teret je jer na njemu leži velika odgovornost da spozna svu mudrost šume. Što mi je činiti, bako? Hoće li to proći? Ne, unučiću, neće. Kad se stablo jednom otkrije onom čistog srca, to ostaje do kraja njegova života. Ali kako ću ja, bako, to? Kako ću se nositi s tim darom šume? Odgovorno, moj unučiću, odgovorno. Dječačić tako i učini. Odgovorno je odrastao u svoj dar. Stasao je u pravog mudraca, koji je spašavao šumske životinje, štitio i čuvao šumu, a i pomagao ljudima spravljajući im lijekove od raznog bilja. I čarobno je stablo imalo pravo onog dana kada se otkrilo tom malcu. Uistinu je bio prava osoba da spozna svu mudrost šume. Bio je i ostao čovjek čistog srca. Tekst čitala Ana Bilić Udovičić, audioprodukcija Nikola Balvan.